Bog, vjerujemo da se mnogi od vas već brčkaju u moru. Ako niste te sreće, uvijek se možete osvježiti na bazenu i to besplatno. Kako? Saznaćete uskoro. Evo što vam donosimo u današnjoj emisiji. Počela je sezona kupanja na bazenima. Ako ste školarac, u zagrebačkim bazenima možete zaplivati i to besplatno, zahvaljujući programu Odmorko. Bili smo na Arunu na prvenstvu Hrvatske u odbojci na pijesku. Program Odmorko star je 50 godina i zahvaljujući njemu svim školarcima se nudi mogućnost besplatnog bavljenja sportom u ljetnim mjesecima. Tako se djeca osnovnih i srednjih škola mogu okušati u plivanju, tenisu, atletici, biciklizmu, hokeju na travi, odbojci na pijesku, stolnom tenisu, mačevanju i ragbi taču. Više o tome reći će nam Ivana Vodanović. Na zagrebačkoj Šalati je već na veliko započela sezona kupanja. Osim visokih temperatura, jedan od razloga zašto su bazeni ovako puni je što učenici osnovnih i srednjih zagrebačkih škola mogu plivati besplatno i to zahvaljujući Odmorku. Programi sportskih aktivnosti tijekom nastavne godine i u vrijeme školskih praznika pod popularnim nazivom Odmorko realiziraju se sa ciljem omogućavanja velikom broju školaraca da na osmišljen, sadržajan i stručno vođen način kvalitetno i korisno provedu dio slobodnog vremena. Sadržaj programa osmišljavaju se tako da zadovolje interese što većeg broja školaraca, a odvijaju se prvenstveno na objektima sporta od gradskog značaja pod stručnim i pedagoškim nadzorom kvalitetnih voditelja. Što je Odmorko? Odmorko je program Školskog sportskog saveza grada Zagreba koji traje već preko 50 godina. Ne uvijek pod nazivom Odmorko, ali zadnjih 30 godina pod nazivom Odmorko. Dakle, to je program koji obuhvaća veliki broj djece, učenika grada Zagreba, koji će na osmišljen koristan način provesti dio svog slobodnog vremena. Što se ovdje radi? Evo, ovdje je bazen za slobodno plivanje, dakle djeca mogu slobodno plivati pod nadzorom pedagoških voditelja i spasioca. Osim plivanja, koji još sportovi su uključeni? Ove godine u programu Odmorko ljeto 2013. imamo uz 4 bazena koja su u pogonu, biciklizam, ragbi, mačevanje, stolni tenis, tenis, vjerojatno sam nešto i zaboravio, ali uglavnom dosta je i sve škole su informirane o tim našim programima putem informativnih plakata, a i putem naših obavijesti na našoj stranici mrežnoj i kontaktima neposredno. Koji je cilj programa? Osnovni cilj programa je popuniti slobodno vrijeme učenika kad su roditelji na poslu. Sada u 7. mjesecu? 7. i 8. mjesec, tijekom školskih praznika, da. Recite mi kako se djeca mogu prijaviti, što je potrebno? Osim iskaznice, da li Školskog sportskog saveza grada Zagreba ili Hrvatskog školskog sportskog saveza, ništa drugo nego doći na program. Samo doći. Tko su voditelji ovih programa? Svi voditelji programa, dakle kompletan pedagoški nadzor, vrše profesori tjelesne i zdravstvene kulture, diplomirani profesori tjelesne i zdravstvene kulture. Program Odmorko ljeto 2013. traje od 1.7. do 31.8. Osim plivanja, učenici se mogu okušati u biciklizmu, tenisu, stolnom tenisu, atletici, hokeju na travi, ragbi taču, mačevanju, odbici na pijesku, kao i u vožnji kajaka i kanua. Sve te sportske aktivnosti održavaju se na raznim lokacijama u gradu Zagrebu. Nismo spomenuli u prvom dijelu priče da je tijekom ljetnog ferija veliki broj klubova prestaje sa radom, dakle sportskih klubova. I ovim sportašima mogućnost dodatnog treninga, odnosno dodatnog vježbanja u nekim drugim sportovima koji nisu njihovi osnovni sportovi, a kao što sam rekao, bazeni, dakle plivanje, imamo na dva mjesta atletiku, atletika je na sportsko-rekreacijnom centru Svetice i na sportsko-rekreacijnom centru Grana Klaka, gdje mogu raditi dodatno i na svojim osnovnim baznim sposobnostima, gledanje trčanja, skakanja, bacanja i tako. Ali plivanje je bazni sport? Jedan od baznih sportova, atletika, plivanje, gimnastika. A sada smo na Šalati? Da, sad smo na Šalati. U Šalatu su još otvorena plivališta na zimskom plivalištu na trgu Krešić-Osića, dakle na Utrinama. I plivalište Vaterpolo centra Mladost. Za sudjelovanje u ovom programu potrebno je ispuniti prijavnicu koja se nalazi na stranici Školskog sportskog saveza i ovjeriti je u školi. Moram reći da je odaziv u prosjeku kao i prijašnjih godina. Kreće se 100-njak djece dolazi svakodnevno na bazen.
Možda nešto moramo reći ove godine termin nešto malo ranije, pa je djeca vole malo odspavati, ipak je njihovo vrijeme došlo sad i godišnji odmor, ali mi smo jako zadovoljni što se toga tiče sa odazivom djece. Uglavnom aktivnost se odbija, kako vidite ovdje, u velikom bazenu tu i u malom bazenu. Slučajno sada smo u sučeljenju jednom sa školom plivanja, ali to evo za sad vremena će se riješiti i dobit ćemo kompletni bazen. Uglavnom dolaze djeca osnovnih škola. Osnovna škola, mali je odaziv djece srednjoškolaca, ali tu mi ništa ne možemo napraviti. U toj populaciji svake godine ista stvar. Da? U kojem terminu se održava plivanje? Pa termin je svakodnevno radnim danom, znači ne radimo subotu i nedjelju i praznikom, od 9 do 11 sati do podne. S time da djeca dolaze jedno par minuta ranije, bazen se pripremi, isprazni od prijašnjih aktivnosti i u 11 sati završavamo sa svakodnevnom aktivnosti. Što radite na plivanju? Pa trenutačno, čujte, svedeno je sve na zapravo plivanje, to je skupanje samostalnom, znači djeca koja su sposobna da tu aktivnost izvedu, sunčaju se malo, poigraju se i provedu 2 sata na kvalitetan način na bazenu. Da li se prijavljuju profesionalni plivači ili rekreativci uglavnom? Pa uglavnom dolaze djeca koje su rekreativci, a inače ostaju, mi imamo tu slučajnu situaciju da je plivački klub Dubrava ispred nas, znači sa treningom, pa ta djeca se isto uključe u naš termin ili u našu aktivnost. Kao na svakom bazenu, tako su i ovdje skokovi strogo zabranjeni. Koje su pravila na bazenu? Pa pravila na bazenu su prvenstveno da djeca koja znaju plivat mogu ići u bazen za plivače, to jest velike bazene, a ona koja nisu baš sigurna u plivanje mogu ići u ovaj mali koji im je do vrata bazen. Ne smije se skakati na bazenu jer prilikom skakanja se mogu desiti razne ozljede, da neko nekom skoči na glavu ili na kičmu, ne daj Bože. I ništa, uglavnom da se zabavljaju prvenstveno kad dođu. A ovo su 2 najosnovnija pravila. Pridržavaju li se djeca? Pridržavaju se, većinom se pridržavaju. Uvijek ima onih fakina, tako reći, 10% koji će napraviti, ali upozoreni su pa ne rade više onda. Bilo kakvih ozbiljnih incidenata? Ove godine nije. Ove godine se svi pridržavaju pravila. Program je organiziran u suradnji s Gradskim uredom za obrazovanje, kulturu i šport i Zagrebačkim sportskim savezom. On već tradicionalno okuplja veliki broj djece koji se ovdje dobro zabavljaju, a njih paze profesori tjelesne i zdravstvene kulture. Što radiš ovdje? Ja plivam i ronim. I skačem malo. A jesi prvi put ovdje? Jesam. Znači prvi put si na odmorku? Da. Je li ti lijepo? Je. Šta ti se tu sviđa? Sve. Odakle dolaziš? Od Zagreba. I jesi prvi put na odmorku? Ne. 5 puta i prošle godine. Je li ti dobro? Da. Zašto? Ima svašta, puno su pipača, možemo susreti puno prijatelja. Dobro je. A jel samo plivaš ili ideš na još neki sport? Sam plivam. A recite mi, što vam je super na odmorku? Sve. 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 Pogotovo ovaj veliki bazen. A zašto? Pa zato što je super. I mogu ronit. Da, možemo ronit. Ima plivat, ima dosta mjesta. I uživam. I malo osježavajući nego onaj tamo. Da. I možemo malo skakat. Može, a rekao je spasac da ne smijete skakat. Ali šta možemo, uživamo u tome. Odakle dolazite? Iz Zagreba. Zagreb. Koji ste razred? Ja ću sad 7. Ja ću sad 6. Ja ću 7. Ja 7. Odlazimo sa bazena Šalata i želimo djeci da se puno kupaju, uživaju u vodi, na suncu i napune akumulatore za novu školsku godinu, a djelatnicima Školskog sportskog saveza Grada Zagreba, Gradskom uredu za obrazovanje, kulturu i sport i Zagrebačkom športskom savezu, velika pohvala što su omogućili školarcima da se u vrijeme praznika bave sportom i rekreiraju na sportskim terenima. Prošlog vikenda na Arunu održano je klubsko prvenstvo Hrvatske u odbojci na pjesku. Sudionici su bili mnogi klubovi iz različitih dijelova Hrvatske. Vidjeli smo kvalitetne i zanimljive utakmice u ženskoj, a i u muškoj konkurenciji. Što se događalo na Arunu, ostanite s nama i saznajte. Puno sportova prezentirali smo u našoj emisiji, pa je tako vrijeme za jedan sport koji je posebno popularan na ovim ljetnim vrućinama, povezan sa kupanjem, plažom i pjeskom.
sportom koji je pun adrenalina, skokova, padova, pjeska u gaćicama, revion sportskih kupaćih kostima. Naravno, pogađate, to je odbojka na pjesku. Odbojka na pjesku je popularni sport koji je nastao kao varijanta tradicionalne dvoranske odbojke. Kao mjesto igre koriste se uglavnom pješčane plaže gdje je sport i nastao. Iako je odbojka na pjesku u početku bila uglavnom samo zabava, postupno je prerasla u pravi natjecateljski sport, te je od 1996. godine u programu olimpijskih igara. Odbojka na pjesku je nastala na plažama u Kaliforniji u Sjedinjenim Američkim Državama negdje oko 1920. godine. Kao natjecateljski sport dugo nije bila šire prihvaćena, iako je bilo pojedinačnih profesionalnih turnira i natjecanja. Pravi bum u razvoju odbojke na pjesku dogodio se 90. godina 20. stoljeća, što je dovelo do toga da je od olimpijskih igara 1996. godine u Atlanti odbojka na pjesku dio obitelji olimpijskih sportova. Kako je riječ o sportu koji je najčešće vezan uz plaže, natjecatelji su u skladu s tim uvijek bosi i često odjeveni u kupaće kostime, te dok djevojke nose dvodjelni sportski kupaći kostim, muški često koriste nešto šire kupaće gaćice i majice bez rukava. Zbog sunca, neizbježni detalj su i sunčane naočale ili kape sa šiltom. O prvenstvu Hrvatske sve važno nam je rekao sportski direktor kluba odbojke na pjesku Erste Zagreb i organizator turnira Grga Trimčevski. Izbornik muške reprezentacije u odbojci na pjesku i poznati trener u ovom sportu Tomislav Karaula izrazio nam je zadovoljstvo prikazanom igrom na turniru i kvalitetom igrača kao i planovima za daljnje akcije reprezentacije. Thank you.
U nastavku će nam otpjevati svoje školske himne učenici iz osnovne škole Vjencislava Novaka i osnovne škole doktora Ante Starčevića. Thank you.
Došli smo do kraja još jedne male školske lige. Svima koji su na moru želimo ugodan odmor i okupajte se koji put za nas. Pratite nas na www.malaskolskaliga.com ili na Facebook stranici. Vidimo se za tjedan dana sa novim i zanimljivim temama. Bok!